današnjice, jutarnjice. Gledajte, to nije dobro da ste do te razine došli, to bi dobro da ste se dogovorili. Ali očito su se malo mišići pokazali. Predsjednik ima s jedne strane kao vrhovni zapovjednik pravo zadržati tog zapovjednika. Osim toga, to je 2,5 mjeseca, nakon toga bi on bio svejedno mirovan. A ministar veli da je već jedan put produžen godinu dana i s druge strane on ipak umirovio zakon. To što sam baš to tumačio, kad sam ja bio i načelnik i ministar, bila je druga priča jer je predsjednik imao polupresijsku sliku. I nisi mogao da profesor maknuti se da bi ti nekak smijenio visoko tako. Nisi ga mogao maknuti sa priča, ali predsjednik ga je umirovio. Tako da sad je to došlo malo do razbijanja na neki način. Ovo sam sad je to teško stati na bilo čiju stranu, jer velim da... Ali predsjednik, koliko ga znam, on će inzistirati. Poštivanje Ustava, on je vrhovni zapovjednik. I vidite do čega dođe, mislim, kad se zakon radi, taj zakon je rađen kad je bio predsjednik Mesić. Ja znam jer sam tada bio tamo. I ne mora nikad. Jako je račun bio protiv da ima tako velike ovlasti kao polupredsjednički sustav. I onda je pokrenuo taj proces praktički skidanja ovlasti. I da sad ne spominem opet jednu gospođu koja je bila isto u Saboru, kad je vidjela da će Mesić biti stvarno ostati bez ovlasti, onda je cijela procedura se pokrenula i na pola su se ovlasti skinule, a ostalo mu je, ne znam, tajna služba, ostalo je gospodin zapovjednik, tako da... A sad velim, kad je došlo do prijepora, bio je problem. Koga, u stvari, to u stvari ima 100% pravda. A došlo je do problema... Ja sam ne lak. Nije trebalo. A sad već 2 godine i rad.